Pozdrav svima, ovdje govori Teo Samaržija i objasnit ću vam zašto mislim da je mainstream tumačenje hrvatskih toponima nekompatibilno s tvrdnjom da je albanski jezik potomak ilirskog. Ja, kao što sam objasnio u prijašnjim YouTube videima, mislim da je mainstream interpretacija hrvatskih toponima kriva. Mislim da ona ignorira statistički značajne uzorke u hrvatskim toponimima, koji se daleko lakše objasne pod pretpostavkom da je ilirski bio kentum jezik nego pod pretpostavkom da je bio satem jezik kao albanski. Kao što je taj kr uzrak u hrvatskim nazivima rijeka. Ali mislim da ne morate ići toliko daleko da biste argumentirali protiv toga da je albanski jezik potomak ilirskog. Je to moguće čak i ako prihvatite da je mainstream tumačenje hrvatskih toponima uglavnom točno. Ovako ide moj argument. Indoeuropsko s u albanskom jeziku prelazi u gj, kao albanskoj riječi za broj 6 gjašte, od indoeuropskog svekis. A u ilirskom je jeziku s ostajalo s. To znamo primjerice po tome što je opće prihvaćeno da je to sr što se ponavlja u ilirskim toponimima, serota, antičko ime za Viroviticu, Serapija, antičko ime za rijeku Bednju, i Sirmium, antičko ime za Srijemsku Mitrovicu, bila je ilirska riječ za teći i da ona dolazi od korijena ser. Isto tako Salija, antičko ime za rijeku Jadru, po kojem je Salona dobila ime, izvodi se od korijena sel, skakati. Također jedna slana močvara na prostoru na kojem su živjeli Mesapi zvala se Salapija. A što bi to drugo moglo značiti nego slana voda, od korijena sahl, sol i hap, voda. Netko bi možda mogao prigovoriti ovom mom argumentu da on ignorira mogućnost da se prijelaz s u gj u albanskom dogodio nakon što su ta antička imena zapisana. Ali taj prigovor ne drži vodu jer primijetite da bi se taj prijelaz s u gj morao dogoditi prije satemizacije albanskog jezika, što je teško prihvatljivo. Hvala što ste gledali.